Svečanom sjednicom općinskog vijeća, obilaskom centralnog šehidskog mezarja, te šehidskog mezarja u Snježnici, gdje je i mezar heroja odrombeno-oslobodilačkog rata Hajrudina Mešića, počeli su 25. Teočanski dani otpora. Ovaj slobodni teritorij za Riven Duboko u okupiranoj Semberiji bio je noćna mora naših agresora. Zato Teočanski dani otpora svake godine podsjećaju na svoje heroje. 341 poginulog borca, 870 ranjenih, 135 civilnih žrtava rata i 7 ubijene djece. Sad danas kalendar ne postoji u principu kad je nova godina, nekakav drugi praznik, da danas Teočani razmišljaju kad dolaze Teočanski dani otpora, da po tome znači, ljudi počnu da mjere vrijeme iz razloga što imamo puno tih sadržaja, znači od vjerskih obilazaka, poroca, poginuli spomen obilježa do onog i zabavnog dijela, jer kažem, pored sve tuge i boli za onim koji su poginuli, za svima onima koji su izgubili pogotovo sve najmilije ostale dijelova tijela u konačnici, ovo je jedan dio slavlja, da smo uspjeli, znači, da se sačuvamo, da nam se ne desi nešto što se desilo nekim drugim sredinama, tako da danas ljudi ne mogu maltene svojim kućama da dođu. Teočak je 1992. godine bio u okruženju. Bio je enklava koja je deblokirana zahvaljujući hrabrosti naših boraca. Teočak je simbol otpora, hrabrosti, simbol ljudi koji su učinili nešto što je u tim ratnim danima bilo nemoguće. Stali na branik svoje domovine, dajući svoje živote, dajući jednog od prvih narodnih heroja, i mi u zakonodavnoj izvršnoj vlasti moramo se uvijek odazvati i biti uz ove manifestacije, uz ove ljude. Meni je drago da se to obilježava na ovako dostojanstven način i nadam se da će u budućnosti to biti sa još potpomognuto i sa viših nivova, kako bi, jer Teočak je to zaslužio. Prema zakonu o značajnijim datumima i ličnostima Tuzlanskog kantona, Teočanski dani otpora su jedan od značajnijih datuma u kantonu, ističe ministar financija Suad Mustajbašić, te dodaje da vlada Tuzlanskog kantona ima dosta obzira prema malim sredinama i datumima koje obilježavaju. Ljudi koji su zaista puno dali za odbor Bosne i Hercegovine su prilika da se vlada uključi i pomogne organizacionalno, finansijski i u svakom pogledu. Ovdje je prisutno danas 7 ministara i prisutni skupštine, to pokazuje i stvari da građani Teočaka zaslužuju ovakav odnos vlade Tuzlanskog kantona, i mi smo dakle tu i nastavit ćemo da podržavamo općinu Teočak i sve ono što ona radi u smislu obilježavanja znači datuma, u smislu kulture sjećanja i kolektivnog pamćenja. Svaki borac, svaki pojedinac koji je iole informisan o svemu tome zna da su možda čak na području Tuzlanskog kantona i vođene najveće borbe upravo u području Teočaka, i evo sama činjenica da je jedan od 9 heroja upravo dolazi sa ova područja koji je organizovao otpor u Teočaku, govori dovoljno o njihovoj borbi. S te strane ja apelujem na sve nas, a evo drago mi je da vidim da lokalna zajednica njeguje ovakva i slična sjećanja. Apelujem na sve nas da mi također damo svoje doprinose, kako materijalno, tako i evo svojim prisustvima i svojim govorima na ovakvim i sličnim manifestacijama, kako bismo svoju djecu upoznali sa našom borbom koja je rezultirala opstankom države Bosne i Hercegovine. U narednih 5 dana bit će obilježen Dan šehida općine Teočak, organizovan marš mira stazama 255. slavne brdske brigade Hajrudin Mešić, te posjeta porodicama šehida, ratnih vojnih invalida i civilnih žrtava rata. Teočanski dan otpora završit će se u nedjelju svečanom akademijom obilježavanja godišnjice 255. slavne brdske brigade Hajrudin Mešić.